Stotinjak članova mnogobranih obitelji iz svih krajeva Varaždinske biskupije sudjelovalo je u subotu 10. lipnja ove godine na susretu varaždinskog biskupa Josipa Mrzljaka s roditeljima petero i više malodobne djece, a kojeg već tradicionalno organizira Caritas Varaždinske biskupije. Na početku susreta prisutno je srdačno pozdravio sam biskup Mrzljak, inače predsjednik Hrvatskog Caritasa, zatim monsignor Anton Perčić, predsjednik Caritasa Varaždinske biskupije, te Ante Šola, ravnatelj biskupijskog Caritasa. Na upit biskupu Mrzljaku što smatra najvažnijim faktorom kako bi se potaknuli mladi bračni parovi, ali oni koji tek trebaju stupiti u brak da se odvaže na rađanje i odgoj djece, biskup naglašava ljubav. Ako postoji ljubav između muža i žene i ljubav prema djeci, prema životu, i onda će biti više djece, jer mi se sjećamo nekih davnih prošlih vremena kada ni izdaleka obitelji nisu imali takve uvjete kao što sada, pa je bilo više djece. No sigurno je to da treba mladim ljudima, mladim obiteljima omogućiti da mogu imati više djece, to znači riješiti njihove stambene probleme, njihovo zapošljavanje, dakako da je roditeljima najteže onda ako svoje djeci možda ne mogu pružiti ono najosnovnije, svakdanju hranu i primjereno stanovanje. Dakle, to je nešto što treba ovo društvo učiniti. A mi u crkvi evo pomažemo koliko je moguće, barem u nekim osnovnim stvarima, da im u tome svemu pomognemo. Crkva je svjesna da je pred mladim bračnim parovima danas mnogo izazova, koji često djeluju kao nepremostive prepreke, ali temeljne vrijednosti kao što je život ne smiju se rušiti. Crkva je ona koja čuva te vrijednosti, vrijednost obitelji, vrijednost života i evo nastojimo poticati da to usvoje takve vrijednosti, dakle da se ne ruše one temeljne vrijednosti kao što je obitelj, kao što je život. Svjedoci smo danas u našem društvu pa i u cijelom svijetu kako se život ne poštuje, kako se govori o životu nakon rođenja, ono prije rođenja, od začeća, kao da nije život. Isto tako i život starijih ljudi, starijih osoba, itekako je to vrijednost života. I zato zapravo je rekao ne samo vrijednost, nego svetost života. Svetost života, svetost obitelji, to su te temeljne vrijednosti na kojima mi gradimo i nastavimo graditi ovo društvo u kojem živimo. Ovakve susrete Caritas Varaždinske biskupije organizira dva puta godišnje. Ravnatelj Caritasa Varaždinske biskupije Ante Šola istaknuo je kako Caritas okuplja mnogobrojne obitelji pomažući im na razne načine. Nije to samo materijalna pomoć, nego i pomoć podrške, informacija, poduke i svega onoga što bi obitelji moglo koristiti. Zato jesu ovakvi susreti gdje je zajednički skup i jedno ciljano predavanje, tematsko predavanje kao što je danas, ali također vodimo brigu i o materijalnoj pomoći i danas će oni primiti 5 tona pomoći. Deficitarne stvari su prehrambeni artikli, ulje, šećer, brašno, mlijeko i drugi. Caritas Varaždinske biskupije ima i poseban fond iz kojeg pomaže za plaćanje režijskih troškova. Znamo kako obitelji žive, pogotovo gdje su više člane obitelji, gdje jedan član obitelji radi. Evo, pozivam pa i ovom prilikom sve one koji imaju mogućnost da pomognu, svaka pomoć je dobrodošla, mogu se javiti Caritasu u ured, u Caritasu u pučku kuhinju, a mi ćemo tu pomoć na najbolji mogući način prema našoj evidenciji tražitelja pomoći pružiti adekvatnu pomoć. Također, može se pomoći i darivanjem kućanskih uređaja, poput perilica za rublje, pećnica i ostalih kućanskih aparata, no ravnatelj Šola napominje da oni trebaju biti u ispravnom stanju. A da pozitivnih primjera i lijepih životnih priča uistinu ima oko nas, potvrđuju i obitelji koje su se odazvale susretu s biskupom. Pa suprug i ja smo oboje htjeli više djece. Već smo u startu razmišljali 4-5 i tako smo ih htjeli. Baš se to, ja ima, dolazim iz obitelji gdje nas je 4, njih su 3 brata i baš se to od početka, tu smo se nekak našli na istoj valnoj duljini. To je nešto bio poticaj da uopće razmišljamo o dalje sakramentu ženitbe. Koja je formula uspješnog, zdravog i složnog života u velikoj obitelji? Puno žrtve, puno spremnosti zapravo razumjeti ono koje je drugačije od tebe. Jer ono, kad dođeš prvo dijete, on si misliš nemam pojma. Kad što je drugo, on si misliš sad ću sve znati i onda skužiš da opet nemaš pojma jer su oni svi međusobno različiti. Znači možeš biti spreman prihvaćati ih takvi kakvi jesu i ljubiti za svega. Gospođa Melanija Šafarić tvrdi da je formula za uspjeh u velikoj obitelji tolerancija, razumijevanje i podrška. A što je nju jedinicu potaklo da postane majka više djece? Kolegica me pozvala, ona je imala 8 braće. Mislim da je bio Uskrs. Ono, svi veliki odrasli, mislim to je bio prizor za nekoga kad sam ja
nevjerovatno. To je onda mene potaknulo da imam i nisam ono nikad zažalila, stvarno. Štefek Vincek iz Župe Margićan sa svojom suprugom Ivankom na noge podiže čak 10 djece. Kad bi odjedanput imali 10 djece, onda mi to bilo jako, jako teško se snaći, ali onak postepeno to dolazi i to vam već zapravo dolazi pod normalno, niš posebno to nije sad. Vjerujem da kada pogledate iza sebe da osjetite jedan veliki blagoslov. Pa to naravno, naravno. Naravno da su djeca blagoslov i veselje, radost. Pa i čujte, svima nama se ponekad niti neke stvari ne daju, niti raditi, niti poduzimati, ali onda uvijek dobivate nekakvu tu snagu u vezi te djece i veselje, radost. Mi zapravo ni u čemu se ne osjećamo uskraćeni, niti prikraćeni u nikakvim životnim niti situacijama, niti ne znam če, u vezi čega, ničega. U sklopu ovog susreta, logopedinja Kristina Novaković održala je zanimljivo predavanje pod nazivom Problemi govora kod djece, a na kraju susreta uslijedila je podjela obiteljskih paketa u prostorima biskupijskog Caritasa.